Ova soja nije dobro zaštićena. Mnogo je preživjeli korova. Ovdje više ni motika ne pomaže. Da biste zaštitili svoju soju od korova, koristite herbicid Korum. Ovo je dobro zaštićena soja. Ovdje je upotrebljen herbicid Korum. I za ovako dobru soju motika nije potrebna. To je to. Korum za odličnu zaštitu soje od korova.